Da li ste znali, moji dragi gledatelji, da je specijalna vrsta češnjaka može vam genijalno pomoći i spriječiti nastanak giht, simptome gihta i čak i nastanak bubrešnih kamenaca. Svi kako dobro znamo da jedući pravi organski češnjak ima more zdravstvenih blagodati, ja sam o tome na mome kanalu puno puta pričao, međutim danas ću vam govoriti o specijalnom češnjaku, što je ovaj češnjak, kako ga koristiti, da spriječite jednu tešku bolest. Što je giht? Giht je učestala forma artritisa, koja se javlja kada u tijelu ima previše mokraćne kiseline sodijum urata. Višak mokraćne kiseline se javlja u krvi, tkivima i urinu. Mokraćna kiselina krajnji produkt metabolizma kemikalija u tijelu koji se naziva purini. Kod osoba sa gihtom tijelo ne proizvodi dovoljno enzima urikaze koja se metabolizira u mokraćnu kiselinu. Kada se višak mokraćne kiseline kristalizira, izgledaju kao mali šiljci koji se zabadaju uz zglobove. Giht je jedan od nekoliko tipova artritisa kojemu je poznat uzrok. Manifestira se crvenilom, naglim napadajima, boli i oticanjem zglobova, a može zahvatiti zglob ili zglobove na ruci, nozi, malim prstima, laktu, ali i drugim dijelovima tijela. Čini se da mokraćna kiselina obožava palac stopala. Pseudogiht također nastaje taloženjem kristala u zglobovima, no za razliku od ove dvije bolesti je u taloženju različitih vrsta kristala. Ja osobno nakon 25 godina u svojoj ordinaciji sam imao izvanredan broj osoba koji imaju giht. Giht kao takav se liječi promjenom načina života i unosom najkvalitetnijih prirodnih lijekova za određene vrste bolesti. Zato danas preporučujem jedan specijalnu vrstu češnjaka koji se naziva kiolski češnjak. Kiolski češnjak je specijalni organski češnjak koji se uzgaja bez pesticida, herbicida i kemijskih gnojiva. Kiolski češnjak je najzdravija vrsta češnjaka, a njegova tajna leži u procesu sazrijevanja koji češnjak pretvara u biljni ekstrakt s višestrukim zdravstvenim prednostima i bez mirisa uobičajenog za druge proizvode od češnjaka. Kroz stoljeće češnjaku se prepisuju brojne zdravstvene blagodati. Danas od češnjaka možemo raditi razne pripravke, ulja, tinkture, tablete i kapsule koji uživaju veliku popularnost zahvaljujući svojim bogatim antioksidativnim i antimikrobnim svojstvima. Dakle, postoji nešto što se naziva kiolski češnjak. Ja osobno sam se osvjedočio i danas postoje stotine studija koje pokazuju nevjerojatnim blagodatima redovitog korištenja kiolskog češnjaka. Vi njega danas možete kupiti u dućanima zdrave hrane putem interneta, to vam neće biti teško, jer taj kiolski češnjak je patentirani proizvod od jedne firme koja se naziva Vakanuka. Poanta cijele ove priče i kada koristite recimo češnjak. Češnjak kao takav, kao što sam napomenuo, postoji u raznim formama koje možete danas kupiti i ulje i kapsule, tinkture, kako god. Međutim, nažalost, mi živimo u vremenima kada jako mali broj proizvođača na svijetu zapravo proizvode kvalitetne dodatke prehrane, recimo češnjak ili bilo koje druge dodatke prehrani. Ja bih rekao preko 95% ili 95% prirodnih lijekova koje vi kupujete su jako loši prirodni lijekovi sa jako lošom kvalitetom i nemaju nikakav utjecaj za vaše zdravlje. Tako da uvijek morate ciljati kupovati najbolje prirodne lijekove, najbolji proizvođača na svijetu, kao što je recimo i ovaj kiolski češnjak, i onda možete očekivati uz promjenu načina života i prirodne lijekove poboljšavanje vašega zdravlja. Kako nastaje kiolski češnjak? Prvo se bere organski uzgojeni Vakanuga češnjak, a zatim pažljivo se očisti i nareže. U strogo kontroliranim uvjetima narezani češnjak čuva se u vodenoj otopini etanola i prirodno i hladno odležava do 20 mjeseci. Tijekom ovog jedinstvenog procesa oštri i nestabilni organsko-sulforni spojevi koji se prirodno nalaze u češnjaku, kao što je alicid, pretvaraju se u blaže i korisnije spojeve, uključujući aminokiseline koje sadrže sumpor i koje su prvenstveno odgovorne za zdravstvene blagodati kiolskog češnjaka. Proces starenja također povećava antioksidativni kapacitet i uklanja oštar miris češnjaka. Prevedeno znači, ovo je ono najzdravija vrsta češnjaka što postoji, proizvodi se u strogo kontroliranim organskim uvjetima i onda takvu vrstu češnjaka u posebnim uvjetima sazrijevaju otprilike skoro 2 godine. I onda od te nakon malo manje od 2 godine češnjak se pretvara u razne forme, a danas ću vam preporučiti jednu specijalnu formu koja će imati nevjerojatan utjecaj na smanjivanje rizika od gihta i bubrešnih kamenaca.
Starenje ekstrakta češnjaka za proizvodnju hiolskog češnjaka pomaže uklanjanju njegovog prirodnog, ali oštrog mirisa, zadržavajući potenciju alicina i nekoliko drugih spojeva češnjaka. Ove komponente su antioksidansi koji pomažu eliminirati slobodne radikale iz vašega tijela koji su nus proizvodi probavi i izloženosti toksinima, koji mogu povećati rizik od nekoliko zdravstvenih problema. Ukoliko imate giht, od velike pomoći će vam biti specijalan dodatak prehrani koji se naziva hiolski češnjak sa vitaminom B1 i B2 od proizvođača koji se naziva Baka Nuga. Ovaj prirodni lijek uzimati po upustima na ambalaži proizvoda. Hiolski češnjak smanjuje stres, bol, otekline i ukočenost koji su posljedica gihta bez nus pojava, a to je daleko najbitnije. Jedina šansa da jednog dana se riješite gihta biti će zdrav način života i prirodni lijekovi. Korištenje kemijskih lijekova sa more nus pojava. Ja u životu nisam čuo da se neko izliječio sa lijekovima. Ako se neko izliječio sa kemijskim lijekovima, molim vas dole ispod video zapisa pišite i ako ste to uspjeli. Ja osobno u 25 godina nisam vidio nikoga, ali zato sam vidio osobe koji zdravo žive i uzimaju ciljane prirodne lijekove, uz pravilne upute mogu si pomoći. Morate voditi računa, uskoro izlazi moja treća knjiga, evo to vam kratko želim reći, moja treća knjiga koja se naziva Čudesni prirodni lijekovi. U njoj imate more novih informacija u mojem serijalu knjiga o nutricionizmu i prirodnim lijekovima. Ključ, kao i uvijek, je, moji dragi gledatelji, kupujte ciljane, visoko kvalitetne dodatke prehrani. Ako već nemate stručnu osobu koja može pomoći da liječite vaše bolesti, onda za Boga miloga morate minimalno znati da nije svaki prirodni lijek koji kupite u ljekarni, drogeriji dobar za vas. Ja vam kažem da je najmanje imate šanse da tu kupite nešto kvalitetno. Uzimate i samo bacate novce. Zašto bacate novce na nešto što nema nikakav utjecaj na vaše zdravlje? Slušajte mene, kao i uvijek trudim se vama dati najbitnije informacije, da ozdravite, da imate najbolju šansu biti naravno zdravi i funkcionalni. Moji dragi gledatelji, od nedavno radi i moj novi YouTube kanal koji se naziva Mario Lab Health kanal na engleskom jeziku. Dakle, trenutačno ide 2 kanala na hrvatskom jeziku, to je ovo gdje me sad slušate, i na engleskom jeziku. Svaki dan u 19 sati Mario Lab Health kanal na engleskom jeziku ima novi video zapis. Isto tako u 20 sati po srednjeevropskom vremenu ide drugi video zapis na originalnom Mario Lab kanalu, gdje imate sad već preko 4200 video zapisa. Svi koji još niste, dole ispod video zapisa imate link, za Boga miloga odite dolje, kliknite na njega i odite na moj novi kanal, pretplatite se potpuno besplatno, kliknite ikonu zvona i svaki dan ćete biti obavišteni o novoj temi na engleskom jeziku i novoj temi na hrvatskom jeziku. Moji dragi gledatelji, hvala što me pratite. Bog vas blagoslovio, Bog blagoslovio i vašu obitelj i prije nego što odete, postoji još jedan izvanredan prah o kojima sam pričao na mom narodnom kanalu koji će vam pomoći na prirodan način ukloniti klik. Njega možete pogledati ovdje u ovome malom prozorčiću. Vidimo se drugi puta.